stazom Panda Express u Go-kart centru West. Ponovno se žestoko jurilo u brzim i atraktivnim kartinzima u lovu na nove bodove za prvenstvo Sodi World Series. Prvo su u četvrtak, 14. studenoga, u akciji bili seniori, a 2 dana kasnije svoje umijeće vožnje pokazali su i juniorski vozači. Kad su seniori u pitanju, pratili smo 9. i 10. ovogodišnju SVS sprint utrku na stazi smještenoj u Westgate Shopping Cityu. Danas su se održavale 2 sprint utrke za SVS svjetsko prvenstvo. U sprint utrci voze se kvalifikacije od 8 minuta. Nakon toga, ovisno o broju vozača, ili su podijeljeni u grupe ili se vozi jedna utrka. Danas su bile 2 utrke. Prva je bila podijeljena na 2 grupe od 6 i 7 vozača, druga je bila 11 vozača. U vožnjama je briljirao Mikola Benić, iskusni vozač rental kartinga, koji je ovog četvrtka slavio dvostruku pobjedu. Uz lijepu vožnju, tak dobri kartovi, nije bilo baš napeto, ali konkurencija je bila simpatična, baš su bili dobri ljudi danas. Od početka je bio dobar grip, ali kako smo sve više i više vozili, to je sve veći i veći grip bio, tako da moglo su se i brže vremena voziti. Benić je u SVS sprint utrci 9 slavio ispred Marija Babića na 2. i Filipa Jozića na 3. mjestu. U SVS sprint utrci 10 Jozić je napredovao do 2. mjesta i bio je prvi Benićev pratitelj, dok je 3. poziciju zauzeo Tibor Sterle. Bilo zanimljivo, prvu utrku sam startao 5. i završio 5. Vozio sam isti kart 313 koji sam kasnije vozio u drugoj utrci. Nisam se mogao obraniti protiv Mikole na startu i kasnije Filipa u utrci, te sam završio 3. Evo još nekih dojmova nakon ove utrke. Kvalificirao sam se 5. i izgubio sam puno na startu, puno fakat je bilo. Ali na kraju bilo je dobro, prvi event ovdje zapravo, iskustvo. Bilo je jako dobro, uspio sam dobiti sve skupa 3 pozicije te sa starta, sačuvati mjesto. Popeo sam se bio startao sam 8, završio 5. Sustizao i ove najbrže vozače ispred sebe, ali eto, podestalo mi je vremena na kraju. Nova staza, to se trebalo naučiti. Bez treninga sam došao pa je bilo malo, kvalifikacije su više bile trening nego kvalifikacije. Organizacija je bila dobra, po meni je išlo sve glatko. Organizacija je vrlo dobra, zadovoljan sam jako, pogotovo sa maršalima na stazi. Brzo reagiraju na sve probleme i kartovi su stvarno bili jako balansirani, stvarno sve fair. Redoviti sudionici SVS-a pozivaju sve ljubitelje kartinga da im se priključe u utrkivanju. Nadam se da će se još više ljubitelja kartinga pridružiti na sljedećim eventima i bit će svako zanimljivo kad nas bude više. Svima govorim da je sve bolje i bolje, tu se dečki stvarno trude, zaslužuju da dođemo u puno većem broju. Što više utrka, da nam se što više okupi i postane tu jedno stvarno cijelo društvo koje voli dolaziti na utrke. Mnogi od njih do sada su se u Go-kart centru West okušali i na endurance ili iron kart utrkama. Usporedba s ovim sprint utrkama. U Iron kartu više ovisiš o sebi, jer ti biraš kad ćeš ići u boks, ti ciljaš svoju izmjenu, ciljaš u koje ćeš kartu ući i moraš dulje voziti, napornije je, dulje moraš biti koncentriran, a ovo je sprint, ovo je daš maksimum, izguraš do kraja, tih 12 minuta mislim svako može na maksimalnoj razini izdržati. Zabavnije me kada više ovako vozimo u grupi i kad se utrkujemo cijelo vrijeme. Dakle, ovo je natjecanje za SVS svjetsko prvenstvo. To je svjetsko prvenstvo proizvođača Sodi kartova. Svaka staza koja ima Sodi kartove može organizirati utrke za to prvenstvo. Na kraju godine iz svake zemlje, ovisno o veličini, kvalificira se određeni broj vozača za svjetsko natjecanje. Iz Hrvatske ide jedan vozač u pojedinačnoj konkurenciji. Dakle, ko osvoji prvenstvo Hrvatske ima najviše bodova, kvalificira se za svjetsko prvenstvo koje se obično održava ili u Španjolskoj, Italiji, Francuskoj i tako.
Baš kao što je Dejan objasnio, svojim konstantno dobrim rezultatima Franjo Tončić je zaradio priliku nastupiti na toj svjetskoj SVS pozornici, u Belgiji u ovom slučaju. Franjo i dalje nastupa na SVS utrkama, a u posljednje vrijeme bilježi odlične rezultate u Go-kart centru West. U subotu 16. studenoga pobjedio je na 4. utrci SVS Junior Sprint kupa ispred Tea Posavca i Daniela Bubena. Da, Teo je pokušao postići, ali nisam dao. Oni su svi za nešto borili, ja sam jednostavno odjurio. Ali nadam se da će sljedeće, ne znam, 2 utrke, da će isto biti 2 pobjede, tako da jedva čekam. Pa da, treba bi braniti, ali mislim da je moja prednost dosta velika, pošto sam išao na ostale utrke, tako da mislim da nemam nekakvi preveliki pritisak do kraja sezone. Pa probao sam ući na početku, ali nije baš uspjelo toliko koliko sam mislio da hoće. I zapeo sam za barijeru i nisam ga više mogao sustići, tako da. Pa nije, ali sam i dalje zadovoljan. Ja sam mislio da ću biti 4., ali sam na kraju bio 3. i ja sam zadovoljan sa 3. mjestom. U ovom startu mi je Teo pobjegao skroz i onda sam pretekao Ivana i onda sam, se približavao Teo, ali sam u par zadnjih krugova sam izgubio koncentraciju i Teo mi se na kraju odaljavao. Pa zadovoljan sam, dobro je bilo. A staza je bila super, low grip i sve je bilo ok. Na tehnički zahtjevnoj stazi Panda Express 13 mladih karting entuzijasta odmjerilo je snage u 2 kvalifikacijske vožnje i 2 finala. Utrka je bila prepuna adrenalina, brzine i borbe za svaku poziciju, a mladi vozači još su jednom pokazali svoj talent i strast prema ovom sportu. Inače, u B finalu pobjedio je Domagoj Duvnjak. Pa jako sam zadovoljan. Tu sam bio u klubu učlanjen za prvenstvo Hrvatske, za karting slalom i onda su oni rekli da je tu utrka pa sam došao. U utrci bio sam ih prešao 4, borio sam se za 3. mjesto. Kod šikane sam malo zapeo za sekundu i pol. Probao sam se zboriti za 3. mjesto, ali nisam uspio i jednostavno to je sve utrka. Puno puta sam dolazio ovdje, lijepo mi je ovdje, super su kartovi, lijepe su trake. Saznao sam, puno puta su mi prijatelji govorili za Go-kart centar West, da dođem da probam voziti, pa nisam daleko od A-finala. A-finale je jako dobro, svi imaju vrijeme prilično slično ko moje, samo što su mrvicu bolji od mene. Pa za sad sam mislio biti samo u B finalima i onda trenirati pa da budem u A finalima sljedeći SVS. Go-kart centar West nudi odličan provod i natjecanja za vozače svih uzrasta, stoga redovito pratite obavijesti na www.gokartcentar.hr.